Bale, općina dinosaura. Bale općina dinosaura, pa prepoznatljiva je po tome jer su upravo u kolonama pronađeni ostaci koji su izloženi u našoj galeriji. Vi cijeli život živite u Balama. Od rođenja. Inače ja sam bodulski Baljan. Moji preci su boduli, ne? Došli tamo 55. godina. Kad kažete Bodul, to su nekog otoka. Točno. Otok, da. Iz kojeg otoka? Dugi otok je u pitanju. Upoznala sam svojeg sadašnjeg muža, zapravo još prije. On je odavde, pa sam ja par godina dolazila tu na ljeto na sezonu raditi kao student i onda sam tu ostala s njim. Znači, od moje 3. godine sam u Balama, sa roditeljima došli, oni, recimo ono vrijeme trbuhom za kruhom. Oni iz Dalmacije i tu većinsko stanovništvo je onda bilo baljansko ili valeži po staru, znači govorilo se baljanski jezik. Trebalo je naučiti taj jezik, nama kod djeci to nije bilo teško, roditelji već malo teže. Tako, mislim, nije bilo asfalta, nije bilo vode, ali život je bio miran, družili se, znači, svi skupa i tako. Znači, s godinama to je sve polako, recimo, stasalo, počelo se graditi, nove kuće. Ljudi jedno vrijeme su više odlazili nego dolazili, sad je obrnuta situacija. U stvari, život je sad dobar. Infrastruktura se dela nova. Znači ja sam u starem gradu, se obnavljaju kuće. Vidim i sad da se dela isto voda, struja. Znači uvjeti za živjeti su dobri. Bale su općenito općina, ajmo ovako, vrijednih, marljivih, dobrih ljudi. Napredna je općina, jako se puno toga u posljednjih 15 godina promijenilo. Zapravo iz jednog običnog sela to je postao mali gradić. Mladi se naseljavaju. Stvoreno je praktički jedno novo naselje gdje su zapravo mladi i djeca, a to puno znači. Šta bi trebalo još da bude još bolje, još savršenije? Šta bi trebalo? Evo samo da se ljudi malo opuste, da nisu u grču, da se više druže i da budu veseliji. Dodatno bi trebalo nešto otvoriti da se ima šta raditi. I normalno sad počnu su generacije sve starije i starije, neki starački i tako te stvari otvoriti, napraviti. Ali koliko ja vidim tu nemaju sluha baš za starački. Ali doći oni na red pa će imati sluha malo više. Jer nemaju su iz velike obitelji pa da mogu čuvati jedan druga, ne? Pa to je vjerovatno da je to i državni problem, taj starački dom i tako. Ljeti Bale znaju brojati sa turistima. Puno ima posjetioca, puno ima gostiju iz cijele Europe i svijeta dolaze. Priobalje, odnosno more nam je savršeno, lijepo. Imamo kamp Momperina, Šampol i Kolone koji su jako lijepo preuređeni. Kako god je dobro živjeti u Balama. Ko razmišlja za budućnost, mislim da je tu dobro. Znači, sve ok. Za mlade ljude je dobro živjeti u Balama. Da, nemamo se na šta požaliti. More je blizu, malo mjesto, blizu su nam i Rovinj i Pula, tako da, iako je malo mjesto, opet gradovi su relativno blizu. Ok je. Za djecu je dobro svakako. Poželjeti samo svima skupa zdravlje i dobar odnos, dobru atmosferu.